Dom zdravlja Splitsko-dalmatinske županije proširuje svoje postojeće djelatnosti tako da bi korisnici domova zdravlja uskoro trebali moći koristiti i usluge poput dentalnog laboratorija, fizikalne terapije u kući, logopedije, psihološke djelatnosti i radne terapije. Praktički sve ove djelatnosti su, osim dentalnog laboratorija, putem crvene uputnice, znači za pacijente, za osobe su besplatne, a svi smo svjesni toga da su potrebe za zdravstvenom skrbi, pogotovo u ove dvije kategorije djece i starijih osoba, da su iz dana u dan sve veće i veće. Tijekom iduće godine to će biti službeno ugovoreno i plaćeno od strane HZZO-a. Ovo je na prvom mjestu je usklađivanje sa zakonom, ali s druge strane otvara preduvjete da Dom zdravlja pokrene te djelatnosti i očekivati je tokom iduće godine da će prve djelatnosti, koje je konkretno mentalno zdravlje, je sada ugovoreno u Domu zdravlja kao pilot projekt sa ministarstvom i sa HZZO-om, da će napokon to tokom iduće godine biti i službeno ugovoreno i plaćeno od strane HZZO-a. Županijska vijećnica Mosta i liječnica Milija Baldić-Lukšić ukazala je na nedostatak kadra. A imate u samoj bolnici nedostatak preko 300, odnosno 400 medicinskih sestara. Domovi starih i nemoćnih isto po svojim standardima moraju imati određeni broj medicinskih sestara, a nemamo. Znači, nemamo kadra. Ravnatelj je istaknuo da osim logopedije neće biti problema s pronalaženjem kadra. Mislim da neće biti nekakvih problema. Zadnje vrijeme kako smo pokrenuli taj pilot projekt mentalnog zdravlja, svako malo imamo upite psihologa da li Dom zdravlja ima potrebu za zapošljavanje, tako da isto tako postoji i magistara sestrinstva i viših medicinskih sestara. Znači, osim logopedije, za ove druge djelatnosti mislim da neće biti problema sa pronalaženjem kadra. Tijekom iduće godine sestrinska savjetovališta, mentalno zdravlje, psihološka podrška i logopedija bi trebali biti pokrenuti, zaključio je ravnatelj Doma zdravlja Splitsko-dalmatinske županije Marko Rađa.